Ne, ovo mi je prvi put da radim sa sportskim ekipama i u sportskom eventu. Uglavnom radim sa eventima vezanim za muziku i muzička zbivanja. Pa ja ih mogu samo pohvaliti. Cijela ekipa je jako vesela, svi su u odličnog oduševljenja. Lagani su, nisu teški, igrači su, nisu umišljeni. Kao neke koje sam uspio upoznati u ovo vrijeme što radim sa nogometnim zbivanjima, uglavnom sve najbolje. Kod nas se to kaže domaćin, TLO team, liaison's officer. Zapravo moja dužnost je, ja sam čovjek koji rješava skoro sve probleme u timu. Problem, ne samo probleme, nego znači sve funkcije od putovanja, od omogućavanja transporta, od aerodroma do stadiona, od stadiona do hotela. Znači sve što je vezano uz tim, to je moja dužnost. Pa moj radni dan, kako bi rekli Amerikanci, je 24/7, znači 7 dana u tjednu, 24 sata non stop. Svakako, ostat ćete mi u radnom sjećanju i nadam se da ćemo se vidjeti uskoro.